Dok radovi na Lapadskoj obali kasne, o svemu su se oglasili iz Središnje agencije za financiranje i ugovaranje programa i projekata Europske unije. Od burnih sjednica gradskog vijeća do nekoliko usvojenih amandmana, donosimo pregled 2023. u SDP-u. U novoj godini Zavod za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije ostao bez mikrobiologa. Uskoro raspisuju natječaj. Večeras od 21.30 ne propustite emisiju Hrvatske povijesne istine. Dobar večer u Dnevniku na znakovnom jeziku Dubrovačke televizije. Radovi na Lapadskoj obali kasne, a penali nisu naplaćeni u cijelosti jer je grad Dubrovnik napravio dodatak ugovora s izvođačem radova. Doznajemo to iz Središnje agencije za financiranje i ugovaranje programa i projekata Europske unije. U međuvremenu, gradonačelnik Mato Franković i dalje tvrdi kako kašnjenja radova nema. Radovi na Lapadskoj obali započeli su u travnju 2021. Rok izvođenja bio je 30 mjeseci, to je studeni 2023. No radovi još uvijek nisu gotovi. Radovi se sufinanciraju sredstvima Europske unije i države u omjeru 85:15, zbog čega smo o kašnjenju radova pitali Središnju agenciju za financiranje i ugovaranje programa i projekata Europske unije. Evo njihovog odgovora. Korisnik je u skladu s odredbama ugovora o dodjeli bespovratnih sredstava tijekom izvršavanja ugovora podnosio izvješća o napretku kojima je informirao SAFU o provedbi svih projektnih aktivnosti, uključivo i aktivnosti radova. Prema informacijama kojima raspolažemo, naručitelj nije naplatio ugovornu kaznu za prekoračenje ugovorenog roka, već je dodatkom ugovora sporazumno produljen rok izvođenja radova. Dakle, prema informacijama SAFU-a, projekt dokazano kasni, a umjesto naplate penala, grad je s izvođačem potpisao aneks ugovora. Evo što nam je na tu temu rekao sam gradonačelnik. Mi nemamo nekakva značajna kašnjenja. Da, mi smo ugovor u roku ispunili, završili i ostalo još ovih ugovornih mjesec dana što se tiče samih radova. Dakle, mi tu ne vidimo nikakvih problema, čak se mogu pohvaliti da je, vi znate da obično se događa u penalizacije na projektima i tako dalje i tako dalje. Na ovom projektu ukupno smo penalizirani za 11.000 kuna. Sve je odrađeno by the book, naravno na zadnjoj situaciji koja još nije se dogodila, ona se tek treba dogoditi, ćemo vidjeti o eventualnim penalizacijama, sankcijama i tako dalje, ali to uvijek se čeka zadnja situacija i onda u tom trenutku događa razračunavanje, ajmo to tako reći, sa izvođačem radova. Utvrđuje se bilo kakve propusti, manjkavosti, uslijed kašnjenja ovog ili onog. Franković je rekao i kako Lapadska obala ima uporabnu dozvolu, no da je istina kako nisu svi radovi gotovi, pa je spomenuo što se još treba napraviti. Dakle, na jednoj dionici imamo utvrđenu jednu cijev oborinske odvodnje koja je zapravo nelegalno postavljena, ali je tu i ne možemo je akceptirati kao da ne postoji i zbog toga smo tražili da se sanira ta cijev oborinske odvodnje, što će uzeti možda 7 dana otprilike radova i treba završiti postavljanje kamena do kraja. Treba dovršiti postavljanje onih kocki također do kraja i to je to. S time smo mi završili Lapadsku obalu i puštamo dvotračni promet. Pitali smo gradonačelnika i kad će konačno krenuti promet novo obnovljenom Lapadskom obalom, pa je rekao kako će se to dogoditi krajem siječnja, dodavši kako je to u više navrata već rekao. Evo podsjetnika. Ono što je ključno da će se naši sugrađani vrlo skoro moći voziti u punom profilu Lapadske obale. Nadam se u idućem tjednu da bi zapravo taj glavnina tog posla kada se može pustiti normalno prometovanje trebala biti gotova. Mi ne bi željeli da sada u ovom trenutku kad pustimo promet da onda radnici moraju komunicirati na onako jedan otežani način, tako da ćemo negdje zapravo sredinom siječnja pustiti nju u puni promet. Gradonačelnik je na konferenciji za medije ranije ovog tjedna rekao i kako ne isključuje mogućnost naplate penala ukoliko se prekrše novi zadani rokovi.
Udruga mladih kolektiva osnovana 2003. s adresom u Metkoviću napustila je svoje pozicije u Savjetu mladih Dubrovačko-neretvanske županije jer, kako navode, ne podržavaju da se parcijalni interesi političkih stranaka stavljaju ispred potreba društva. U priopćenju upućenom javnosti ističu kako je maskembal prikladna metafora za trenutni sastav Savjeta gdje većina članova nosi, pod navodnike, masku brige za mlade u županiji, dok su stvarne namjere često usmjerene prema političkim ambicijama, bez konkretnih rezultata i proaktivnog rada. Martina Pavlović i Ivan Gluščević, koji su napustili ovaj savjet, ističu kako rad Županijskog savjeta mladih nije ispunio njihova očekivanja, ali kako se troškovi savjeta često koriste za aktivnosti izvan njegova stvarnog djelokruga, a najveći doseg svodi se na prijedlog financiranja majica za maturante. Nastavljamo dalje s vijestima. Iako nije bila toliko burna poput nekih prethodnih, godina za nama ipak je bila ispunjena zanimljivim događanjima kao i žustrim prepucavanjima na političkoj sceni grada, ali i županije. Donosimo pregled 2023. iz kuta Dubrovačke organizacije Socijaldemokratske partije Hrvatske. Nakon burne 2022. koja im je protekla u znaku podignutih optužnica, rošade gradskih vijećnika i odlaska čelne osobe gradske organizacije SDP-a, vršiteljica dužnosti predsjednice ove gradske stranke Anita Bonačić-Obradović za Dnevnike pogledala u retrovizor na 2023. i sve ono što ju je obilježilo. Pa to možemo gledati na oba dva načina. Ako ćemo reći pozitivnu stranu, onda bih ja rekla da se SDP dokazao kao jedna jedina oporbena stranka koja jako puno radi, koja jako puno može pružiti našim sugrađanima, što smo i dokazali i kroz amandmane koji su prošli i kroz amandmane koji nažalost nisu prošli, ali smo dokazali da samo dva vijećnika možemo preusmjeriti novac, u ovom slučaju 250.000 eura, za prave potrebe naših građana. Upravo su ovi amandmani svojedobno pokrenuli buru reakcija zbog iznimno zanimljivog načina na koji su usvojeni. Nažalost, ne mogu prihvatiti vaše amandmane, ne zato što nisu dobri, već suprotno. Ajmo reći da ja prihvatim vaše amandmane. Kako ćete vi glasati o proračunu? Ćete glasati za ili protiv proračuna? Isto tako da svih šest se prihvati, podržali bi definitivno proračun. Kada bi ja prihvatio svih šest amandmana, vi ćete glasati za proračun, je li tako? Prihvaćam svih šest amandmana. Iz njihovog je kuta gledanja ovo bio najpozitivniji dio godine, no svaka medalja ima dvije strane, pa se tako Bonačić-Obradović osvrnula i na manje zavidne dijelove. Obećanja koja nisu ispunjena od strane vladajućih, kao i nekakve, ajmo reći, osobni animoziteti ili ono čemu nije mjesto u politici, a to je nekako shvaćanje sve na osobnoj razini. Bilo nekakvih pitanja na gradskom vijeću, onda sukoba na osobnoj razini, vrijeđanje i tako dalje, onda bi potom rekla da je to dosta negativna godina. Evo sad na neki način možemo to gledati iz jednog kuta ili iz drugog kuta. Kada je riječ o vrijeđanjima na osobnoj razini, svakako se ističe i otvoreni napad suverenista, inače vjeroužitelja Krešimira Markovića, koji je tijekom jedne od sjednica gradskog vijeća preispitivao vjeru SDP-ove čelnice. Po ovom se vidi da lažete, iznosite neistine o samom činu, činu i osobi. Navodite da ste vjernica. Što to znači? To tek ne znači ništa. Kolega. Ne možete. Prva stvar, mene je vjera učila da poštujemo druge i da cijenimo druge. I isto također ću vam reći, oprosti im Bože jer ne znaju što čine. Pred nama je super izborna godina, nakon nje slijedi lokalni izbori, a činjenica jest da se rasipanjem oporbe povećavaju šanse aktualnoj vlasti. Pa po pitanju planova Bonačić-Obradović smatra kako jedino ujedinjeni mogu svrgnuti vladajuće strona i omogućiti ljudima bolji život. Mi jedini kao oporba imamo politike već spremne i politike na kojima se radilo. Ali nije stvar ući u izbornu godinu da još nemaš nekakve programe ili nekakve ideje. A ideje su obilježile i godinu na županijskoj slici SDP-a. Od potenciranja vlastite stambene politike za mlade i mlade obitelji preko uvođenja besplatnih vrtića za svu djecu, pa sve do prijepora oko vijećničkih naknada i očekivanih sukoba na relaciji oporba vladajući. Pa jeste li mogli otići vi, ne znam, malo, pomaknuti se malo djeca, alo, slušaj me,
Nemoj mi govori da sam glup. Samo malo. Rekao mi je da sam glup čovjek. Nemojmo se ovako razgovarati ovdje. Da, naravno. Ali ga opomenite, prije istirajte ga vanka. Neće o meni govoriti da sam glup čovjek. Pazi malo, znaš. Što pričaš? Godinu je svakako obilježio i odlazak Nikole Hajdića, dugogodišnjeg člana SDP-a i bivšeg načelnika općine Mljet, posljednjih godina i člana predsjedništva Dubrovačko-neretvanskog SDP-a, tajnika ove županijske organizacije te vijećnika u županijskoj skupštini, koji je nakon duge i teške bolesti preminuo u 63. godini života. Na njegovo je mjesto zasjeo aktualni predsjednik županijske organizacije SDP-a, inače gradonačelnik grada Ploča Mišo Krstičević, koji je vrlo brzo pokrenuo nove iskre u vijećnici. Nedostatak radne snage u zdravstvu iz godine u godinu sve izraženije u svim zdravstvenim ustanovama. U novu godinu mikrobiološki odjel u Zavodu za javno zdravstvo naše županije ostao je bez jedinog mikrobiologa. Do raspisivanja natječaja snalaze se sa zamjenama. Jedan od odjela Zavoda za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije je i mikrobiologija, a još prije skoro mjesec dana ravnatelj spomenute ustanove Mato Lakić, gostujući u emisiji Točka gledišta, otkrio je kako će jedina zaposlenica na mikrobiologiji napustiti to radno mjesto zbog odlaska u inozemstvo. Provjerili smo kakva je trenutačna situacija na tom odjelu. I sad smo, naravno se trudimo, pronaći adekvatno rješenje. Trenutno, sljedeća dva tjedna imamo mikrobiologa koji već radi, a isto tako smo dogovorili i angažman za veljaču. Još smo pregovorima za kraj siječnja. Doktorica je iz Pule, trenutno i ona je već bila prije nekoliko godina tu kod nas na nekakvoj zamjeni, tako da evo, već je radila i sve ide ok. Lakić otkriva kako u veljači stiže nova zamjena. Trebala bi biti naša doktorica koja je išla u mirovinu prošle godine, tako da ona bi po dogovoru trebala biti tu tijekom veljače. A kako bi se riješio problem nedostatka mikrobiologa, raspisat će se i natječaj na neodređeno. Mi ćemo već raspisati će vrlo brzo, tako da vidit ćemo šta ćemo dobiti zainteresiranih. Evo, mi ćemo ponuditi nekako rješenje u smislu ponude smještaja, jel'i? Tako da pokušamo privući nekoga već, dakle ljude koji možda rade neke druge da dođu u Dubrovnik i da tu ostanu. Inače, nedostatak radne snage u zdravstvu problem je koji je izražen već neko vrijeme, a osim mikrobiologa u Zavodu za javno zdravstvo izražen je i manjak epidemiologa, za koje se raspisuje natječaj više od 4 godine. Novosti u prosvjeti. Od prvog dana novog polugodišta u sklopu nadogradnje e-dnevnik je dobio nove funkcionalnosti. Tako je, između ostalog, od sada dostupna i mogućnost opravdanja izostanaka učenika putem e-dnevnika za roditelje. Sve su za naše kamere prokomentirali i pojedini ravnatelji dubrovačkih srednjih škola. Početak drugog polugodišta uveo je pojedine promjene koje će značiti roditeljima i profesorima, odnosno razrednicima. Naime, roditelji će moći osobno opravdati izostanke do 3 dana, a uz mogućnost prilaganja ispričnice i za više od 3 radna dana u kontinuitetu. Ravnateljica gimnazije Dubrovnik Katarina Tolja dodatno je pojasnila o čemu je riječ. To mogu napraviti samo roditelji, znači unosom OIB-a roditelja u sustav e-dnevnika za slanje poruka i za e-građanin portal roditelj sam jedino može. Znači on ne može ulaziti u e-dnevnik putem učeničke šifre, nego samo putem svoje aplikacije e-građanin. Ravnatelji turističke i ugostiteljske škole Dubrovnik Antun Perušina ističe kako je ova praksa jedan od načina lakše komunikacije. Poslao je i određene upute roditeljima. Naravno da ako roditelji trebaju jako dobro pročitati tamo upute, jer ako se površno čitaju upute, onda se postavljaju svakakva pitanja. Međutim, ako se temeljito pročitaju upute, znate da ulazite u e-dnevnik putem vašeg osobnog nekog certifikata. Znači, ne može dijete imati pristup, niti vi možete preko djetetovog pristupa dobiti tu mogućnost, nego znači preko vašeg osobnog. Razrednik kad vidi da je roditelj pravdao, on će tamo pogledati, kliknuti
da je to opravdano i uvijek ostaje mogućnost i onog direktnog kontakta i svih onih mogućnosti koje su razrednici i roditelji dogovorno imali kad se radi o pravdanju učenika. Otkriva i smatrali kako će ova odluka dovesti do toga da roditelji rijeđe posjećuju školu. Naravno da je trend je u zadnje vrijeme da roditelji jako malo dolaze u školu. Mislim da to nije dobro, ali s druge strane roditelji su i dobili mogućnost u ovom užurbanom svijetu da ne moraju baš za svaku sitnicu pohoditi školu. Naravno, mi uvijek preporučamo roditeljima da barem dva puta u jednom polugodištu dođu i imaju direktni kontakt sa svojim razrednikom i u zadnje vrijeme primjećujemo i da jako malo roditelja, po našem mišljenju, dolazi na roditeljske sastanke, pa evo i ja koristim ovu prigodu da zamolim roditelje svih škola, ne samo naše škole, kad dobiju poziv za roditeljski sastanak da dođu, jer je izuzetno važan taj direktni kontakt i ona informacija koja se dobije face to face s razrednikom, pedagoškom službom škole. Ravnatelji odgovaraju i smatraju li ovu odluku dobrim potezom. Pa mislim, živimo u digitalnom dobu, tako da se sve može putem pametnog telefona ili računala, tako da smatram da je ovo dobra stvar što se tiče opravdanja. Prednost je kad dobijete još jedan novi alat. Naravno, uvijek mi možemo gledati stvari s jedne i s druge strane, ovisi kakav nam je pogled. Ja mislim da je to prednost, ali naglašavam još jednom, nemojmo izgubiti i onaj direktni kontakt, ipak smo socijalna bića. Iako su Perušina i Tolja suglasni kako će novosti u e-dnevniku olakšati komunikaciju s roditeljima, kako će se stvari pravdanje izostanaka odvijati ostaje tek za vidjeti, budući da je drugo polugodište tek započelo. U drugom dijelu dnevnika izdvajamo. Hrvatska nakon peteraca poražena od Crne Gore. Kao drugi u skupini idemo u četvrtfinale. Četvorica provocirala i vrijeđala navijače Crne Gore na utakmici Europskog prvenstva u Gružu. Riječ je o hrvatskim državljanima koji nisu iz Dubrovnika. Poznat je uzrok požara u stanu unutar povijesne jezgre u kojem je preminuo 66-godišnji muškarac. Dramatičnu utakmicu koja se jučer na Gruškom bazenu igrala između reprezentacija Hrvatske i Crne Gore, u kojoj su barakude izgubile nakon peteraca, zasjenio je ružan incident. Naime, došlo je do sukoba između navijača, i to navodno zbog provokacija na nacionalnoj osnovi. Iz policije smo doznali više detalja. Sportski događaj koji bi se trebao pamtiti samo po dobrome obilježilo je ne tako sportsko ponašanje pojedinih navijača. Naime, na zapadnoj tribini bili su smješteni navijači crnogorske reprezentacije. Došlo je do naguravanja, epilog je da su četvorica uhićena. Radi se o četiri hrvatska državljanina koji su za vrijeme odigravanja vaterpolske utakmice između reprezentacije Hrvatske i reprezentacije Crne Gore narušavali javni red i mir i u stvari izazivali nered na tom sportskom natjecanju. Policija je reagirala na licu mjesta i umirila situaciju, no uhićenja su bila neizbježna zbog ne samo verbalnog, već i fizičkog sukoba. Oni su vikali i vrijeđali na grupu navijača reprezentacije Crne Gore i nakon toga su ih i fizički naguravali. Privedena četvorica su hrvatski državljani, no nitko od njih nije iz Dubrovnika, a nakon što su privedeni dalje su procesuirani. Nakon što su oni jutros odvedeni na općinski sud u Dubrovniku, pušteni su na slobodu i postupak, ovaj prekršajni postupak, se nastavlja u redovnoj proceduri. Ja bi samo ovome dodala da uistinu se radi o jednom izoliranom incidentu. Osim ovog incidenta koji je vrlo brzo spriječen, drugih nekakvih izgreda tijekom sinoćnjeg sportskog susreta nije bilo. No zato jest bilo negativnih reakcija nakon same utakmice. Naime, nakon susreta bazenom je odzvanjala Thompsonova pjesma Lijepa li si, što je zasmetalo pojedinim medijima u Srbiji. Neki od naslova bili su kako je skandalozno što je Hrvatska na europskom prvenstvu puštala pjesmu promotora ustaštva.
Dovršen je očevid na mjestu požara koji je izbio u stanu u povijesnoj jezgri grada u petak u jutarnjim satima, pri čemu je smrtno stradao 66-godišnji muškarac. Utvrđeno je kako je uzrok požara tehničke prirode, odnosno da je požar nastao kao posljedica pregrijavanja spojnog mjesta neonske svjetiljke. Iz Dubrovačke policije u priopćenju navode kako se za vrijeme požara u stanu nalazio vlasnik koji je zatečen u besvjesnom stanju i koji je, nažalost, preminuo ubrzo nakon što je iznesen iz stana. Za konačan uzrok smrti čekaju se nalazi toksikološkog vještačenja. Međutim, za sada utvrđeno ne ukazuje da je njegova smrt nastupila kao posljedica kaznenog djela. Požar su dubrovački vatrogasci ugasili oko 9 sati, a u požaru je djelomično izgorjela dnevna soba. Malo pozitivnih vijesti za pred kraj. Cavtat se našao na listi svjetskih odredišta koja se moraju posjetiti prije nego ih svi otkriju. I to zahvaljujući najvećem svjetskom nezavisnom izdavaču turističkih publikacija koji je administrativno sjedište općine Konavle uvrstio na svoju listu 10 odredišta savršenih za putovanje u ovoj godini. Po pisanju ove publikacije, Cavtat je savršeno mjesto za svakoga tko želi preskočiti masu turista u popularnim hrvatskim gradovima. Ističu ljepotu Cavtatske rive, plaže, muzeje, povijesnu arhitekturu, kristalno plavo more, hotele s pogledom na more, ali i brojne aktivnosti u Konavlima i Dubrovniku. Sport. Hrvatska vaterpolska reprezentacija porazom je zaključila nastup u skupini A europskog prvenstva. Nakon regularnih 11-11 protiv Crne Gore, Barakude su poražene nakon peteraca 15-13, ali unatoč tome ostvarile su plasman u četvrtfinale. Kažem, prvi cilj je ostvaren. Nažalost, imali smo sve u svojim rukama i imamo za čim žali, iskreno. Ali s druge strane, evo, taj prvi cilj je ostvaren, plasman na svjetsko prvenstvo, ulazak u četvrtfinale, ali teži, moramo biti iskreni, teži put, teži protivnik. Ne znam ko je u ovom trenutku, nisam pratio drugu grupu koja je tamo na trećem mjestu. Grčka je treća. Četvrtfinale, Grčka, naravno je to teži protivnik nego Gruzija ili Rumunjska, tako da imamo za čim žaliti. Imali smo sve u svojim rukama, nismo uspjeli to materializirati. Ali dobro, evo, kažem, to je sport, treba vjerovati da nam se to negdje vratiti. Nemam zamjerku na igru, borili smo se kolavo, igrali protiv jedne odlične reprezentacije. Tako da, evo, prvi cilj je ostvaren i idemo sad u Zagreb, imamo 4 dana vremena. To je onako dobro vrijeme da se odmorimo, da dođemo sebi i da pokušamo biti u Zagrebu još bolje nego što smo bili ovdje. Generalno, ovo mi je negdje za jednu minus četvorku, evo. Pa iskren da budem, nakon svega ovoga što se izdešavalo danas rezultata, ni ne znam točno kakva je situacija sad u skupini, tako da evo, moramo vidjeti kakav nam je put za dalje. Sigurno nešto teže nego što bi bilo da smo pobjedili, ali dobro, nema razloga za tugu. Nastavljamo turnir, moramo analizirati danas ovo što nije bilo dobro i pokazali smo kako možemo mi igrati bolji vaterpolo nego što je to bio možda danas i ukoliko budemo dobri, ono, kažem, kao što smo bili u prvom i drugom kolu, mislim da ćemo imati šanse sa svakim. Pa, bilo je puno grešaka cijelu utakmicu i to je kulminiralo s tim završetkom gdje smo imali puno prilika za povesti i završiti utakmicu, ali nismo uspjeli. Sami smo odgovorni, gledamo dalje u turnir, moramo dići glave i moramo se popraviti ako želimo medalju, želimo se kvalificirati na olimpijadu, tako da sve ovisi o nama. Igrali ste dosta utakmica u Gružu, ali pred ovoliko publike ne baš. Baš i ne, bilo je predivno sva 3 dana. Hvala publici i eto, nažalost moramo ići u Zagreb ili na sreću vidit ćemo. Nadam se da će tamo biti barem podjednaka atmosfera i da će nas nositi u vodi, da ćemo mi biti bolji. Da, zahvalio bih se prvo našim navijačima koji su bili tokom cijelu utakmice vjetar u leđa, naš 8. igrač u bazenu, ponosan sam na ovu ekipu, ponosan sam na ove momke, smo pokazali karakter, vratili smo se u meč protiv velike Hrvatske i protiv njihovih navijača i sudija i svega, tako da siguran sam da ovaj turniru možemo ići do kraja. Strašna atmosfera, fenomenalno zigra, to je imalo i utjecaja na igrače, nemam šta da kažem,
nismo promijenili poziciju sa ovom pobjedom, ali svaka čast mojim igračima, dali su blizu svog maksimuma u ovom momentu, čak se igrače manje posljednja 3 minuta kad smo imali taj brutality i preokrenuli utakmicu, tako da čestitke još jednom, čestitke ekipi Hrvatske, prava utakmica, prava promocija vaterpola. Slijedi detaljna vremenska prognoza. U većini krajeva pretežno, ponegdje djelomice sunčano, u Gorskom kotaru i Lici ujutro i na istoku umjereno do pretežno oblačno. Mjestimice u Gorskoj Hrvatskoj moguća pokoja pahulja snijega, na otvorenom moru i otocima srednjeg i južnog Jadrana poneka kap kiše. Vjetar uglavnom slab, na Jadranu slaba i umjerena, mjestimice još jaka bura pod Nove Lebita s olujnim udarima. Najniža jutarnja temperatura između -8 i -3, na Jadranu od 0 do 6 Celzijevi stupnjeva. Najviša dnevna temperatura između -3 i 2, na Jadranu od 6 do 11. Na jugu Hrvatske prije podne ponešto oblaka, zatim pretežno sunčano, ali i razmjerno vjetrovito uz umjerenu jaku buru, lokalno s olujnim udarima. Temperatura zraka većinom od 5 do 10 Celzijevi stupnjeva. Jutro u Dubrovniku umjereno oblačno, uz isto tako umjeren sjeveroistočni vjetar, temperatura zraka od 5 do 8. Poslije podne vjetar će okrenuti na jugoistočni, a temperatura uz uglavnom sunčano vrijeme će porasti do 11 Celzijevi stupnjeva. Noć vedra, vjetar ponovno okreće na sjeveroistočni, a najniža temperatura zraka 6 Celzijevi stupnjeva. Na Jadranu pretežno sunčano, povremeno uz umjerenu na oblaku, bura će do četvrtka slabiti i prolazno okretati na sjeverozapadni vjetar, a u petak ponovno pojačati. Danju malo topljeno, jutra će biti hladna, pa bi minus mogao biti i na obali, osobito u četvrtak kada bura oslabi. U odnosu na prethodni dan u cijeloj zemlji će vjetar i njegovo pojačavanje osjeta hladnoće slabiti. U većem dijelu zemlje će se znatnije smanjiti količina niske na oblake, što će ponajviše utjecati na povišenje popodnevne temperature zraka i sniženje noćne i jutarnje temperature. Više sunčanog vremena u većem dijelu zemlje će utjecati na poboljšanje općeg stanja i bolje raspoloženje. Srčani bolesnici, astmatičari i reumatičari se i dalje trebaju svuda jače nego ostali štititi od hladnoće. Bilo je to sve za večeras u Dnevniku na znakovnom jeziku. Hvala vam na pažnji i lijepi pozdrav!